tako da one znaju, imaju onda uvid koliko od vas planira ići. Također i danas imamo godišnju skupštinu o 18 sati u gornjoj sobi. Želio bih svima vama zahvaliti za sudjelovanje u molitvenom lancu. Ne završavamo s molitvom, to je tek početak godine, ali hvala Bogu za sve ono što smo izrekli i kako sam i na molitvi rekao, to je malo onako poticaj početkom godine za one posebice koji su zanemarili to strateški važno svoje vrijeme sa Gospodinom, da ga obnove, da ne zapuste to, jer ako ne dišemo, brzo uvenemo, zar ne? E tako je to i sa disanjem duše, a to je upravo molitva. Mi ćemo također poželjeti još jednom svima onima koji su rođendane imali ovih dana Božji blagoslov, evo troje ih je, neki su i sa nama u tijelu, neki nisu, ali nas vjerojatno i prate preko interneta. Mi sad nemamo, a ja sam propustio za prošlu nedjelju reći, nemamo slikovni materijal, iako sam uslikao jednu sliku. Mi smo negdje oko Božića imali i prvu izvedbu naših mladih tamburaša, pa bih ja htio zahvaliti bratu Mateju koji se brine oko toga i svima vama koji ste evo ohrabrili svoju djecu da sudjeluju. To je jako lijepo izgledalo. Nisu još nakon 2,5-3 mjeseca bili spremni da budu odmah dio božićnog programa, ali vjerujemo da tijekom ove godine i nakon još puno vježbe da ćete ih imati priliku i čuti i vidjeti u dogledno vrijeme. Također je i protekao nedavno u Orahovici omladinski kamp, pa će vam nakon jedne uvodne molitve i nekog teksta naš brat Renato, koji je ovih dana se borio malo s bolešću, ali sad je dobro, hvala Bogu, on će podijeliti s nama par riječi kako je to izgledalo u Orahovici za mlade. Pa hajde da pročitamo riječ iz Djela apostolskih. Naime, Petar dolazi, apostol ponukan od Gospoda, u Kornelijevu kuću, kuću Kornelija, koji je bio neznabožac. Petar je sav zbunjen što i kako, znamo i o onoj viziji prije. I on kaže na kraju u svom govoru: i on, dakle Gospod, nam je zapovjedio da propovjedamo narodu i da svjedočimo da ga je Bog postavio za suca živih i mrtvih. Za njega svjedoče svi proroci da po imenu njegovu prime oproštenje grijeha svaki koji u nj vjeruje. Pa evo, na misijsku nedjelju podsjećam da smo i mi primili tu zapovijest, taj naputak Gospodnji, da ne šutimo, da ne držimo tu radosnu vijest samo za sebe, nego da je navijestimo, da sijemo, da zalijevamo i da dozvolimo i molimo da Gospodin podari da sve ono što smo posijali da i uzraste u Božje vrijeme, u Božji kairos. Velika je tu bila prepreka Petru, jer je bilo predrasuda. I danas mi imamo cijelo čudo predrasuda znamo imati. Ali svatko treba Gospodina, svatko treba radosnu vijest. Mi svi koji vjerujemo i ispovjedamo i propovjedamo, nitko od nas nema monopol na radosnu vijest, niti na Duha Svetoga. Ali smo svi pozvani da autentično živimo i da autentično proklamiramo Isusovu ljubav i njegov poziv svakome. Pa evo, htio bih sada da Renato dođe, a onda ćemo se i pomoliti za Istru. Dođi, pa ćemo prvo čuti što se dogodilo u Orahovici. Dobro jutro svima. Kao što je pastor rekao, ja sam biti trebao ovo izvješće dati u srijedu, ali kao što je pastor rekao, nekolicina od nas je razbolila i donijeli smo tako malo prehlade iz Orahovice, ali to nije najvažnije. Najvažnije smo donijeli obilje Božjeg blagoslova, jer je bilo prekrasno.
malo statistike, onda nekih drugih stvari. Kamp je trajao ove godine od 2. do 6. što znači 4 noćenja, što je više od prijašnjih godina. Ove godine je propovjednik bio Oliver Buljat, pastor. Ja sam ga prvi puta slušao i upoznao ove godine i mogu reći da sam obilno blagoslovljen i da je poruka bila prekrasna, a tema je bila knjiga o Joni. I govorili smo o tome, i on je govorio o tome, a kasnije u grupama, kako to obično zna biti na kampu, smo govorili o tome kako sve u Svetom pismu, pa tako i knjiga o Joni, upućuje na Isusa i Jona je bio, samo primjera radi, Jona je bio 3 dana u utrobi ribe, Isus je umro nakon 3 dana uskrsnuo i ona je trebao ići Ninivljanima propovijedati, kasnije se propovijedala riječ poganima i tako dalje, i tako dalje. Uglavnom želim reći da je bilo blagoslovljeno i sa strane govornika i sa strane okupljenih. Koliko sam ja mogao vidjeti, prosite, koliko sam ja mogao vidjeti, manje više bilo sve popunjeno, kreveti, mislim da je par kreveta samo falilo i Orahovica kao Orahovica je lijepa, još je ljepša kad je blagoslovljena i kad se tamo okupe ljudi u ime našeg gospodina Isusa Krista. Htio bih se zahvaliti i našim sestrama Slavici i Kaji, našim kuharicama koje su prekrasno kuhali i blagoslivljali nas time što smo mogli jesti. Hrana je bila odlična. Ukratko, ne znam što više reći, da li više treba dužiti, ali kažem, kamp je bio na potpuni blagoslov i svaki puta kada, bar ja osobno, kada sam išao u Orahovicu ranije, sad nakon 18 godina sam ponovo bio i prvi puta na zimskom kampu, sam se vratio duhovno veći, duhovno bolji i želim zahvaliti još jednom organizatorima, želim zahvaliti našim sestrama i svim sudionicima. Eto, toliko. Bogu hvala za Orahovicu. Bliži se 50. godina kako imamo razne kampove i hvala Bogu da on djeluje i dalje u raznim sferama i djece i mladih i starijih. Neka tako bude i nadalje. Vjerojatno na ulazu ste vidjeli plakat 25. i 26. to je za 2 tjedna. Vikend imamo tradicionalnu našu konferenciju. Tema je Ne kloni. I dolazi brat Gajicki. Tako da, evo, pozovite i druge koji mogu biti zainteresirani u ovo vrijeme koje svi trebamo ohrabrenje, poticaj, nekada i utjehu, da idemo naprijed, da ne prestanemo, da budemo postojani, ustrajni i da uz Božju pomoć dotrčimo do onog slavnog cilja. Naša djeca će ići na vjeronauk nakon druge pjesme, a sada bih vas zamolio da ustanemo i da upravimo gospodinu molitvu za područje naše zemlje koje treba doživjeti duhovnu obnovu i doživjeti jedan dodir Božji. Nešto ćete kasnije, kad pastor Nebojša bude govorio, par riječi možda čuti i o Istri i što se tamo događa, da možete moliti inteligentno i obavješteno i nadalje u svojoj tajnoj klijeti. Ali tamo imamo 6-7 zajednica i stalo nam je da Božja riječ trči, napreduje i da taj narod koji tamo živi da može Krista prihvatiti i njega slijediti. Pa sjetimo se i u svojim molitvama, evo, Pule, gdje imamo 2 zajednice, Rovinja, Labina, Pazina, gdje još nema, imamo tek misijsku postaju, Poreća i svih drugih mjesta koje su i Bogu dragocjene i dio naše domovine do kojeg je nama stalo također. Pa ću zamoliti brata Zvonka Kovačevića da nas povede u molitvi. Svi se usrdno pridružimo i hajde da vjerujemo da gospodin čuje i uslišava molitve koje iskreno iskazujemo. Zahvaljujemo ti, Isuse, da.
Amen. A sada pjevajmo, nastojimo slaviti i neka to naše slavljenje u duhu preraste i u obožavanje, iskreno, predano, jer znamo kome i zašto pjevamo. Aleluja. Uskoro vidjet ćemo kralja mi, da, uskoro vidjet ćemo kralja mi, da, uskoro vidjet ćemo kralja mi. Aleluja, aleluja, vidjet ćemo kralja mi, a plać će prestati. Vidjet ćemo kralja mi, plać će prestati, vidjet ćemo kralja mi, plać će prestati, vidjet ćemo kralja mi. Aleluja, aleluja, vidjet ćemo kralja mi, a smrt će nestati, vidjet ćemo kralja mi. Smrt će nestati, vidjet ćemo kralja mi. Smrt će nestati, vidjet ćemo kralja mi. Haleluja, haleluja, vidjet ćemo kralja mi. Uskoro vidjet ćemo kralja mi, da, uskoro vidjet ćemo kralja mi, da, uskoro vidjet ćemo kralja mi. Aleluja, aleluja, vidjet ćemo kralja mi. Aleluja, aleluja, vidjet ćemo kralja mi. Stjena si ti, stjena si mog spasenja, ime u tvom jedino vjerujem. Stjena spasenja, čvrsta si ti, na temelju tvom uvijek ću stajati. Stjena si ti, jedini Gospod Isus Krist. Stjena si ti, stjena si mog spasenja, od spasenja, imenu tvom jedino vjerujem. Stjena spasenja, čvrsta si ti, na temelju tvom uvijek ću stajati. Stjena si ti, jedini Gospod Isus Krist. Milost tvoja sve nas podiže, mjekovima Isus stjena je, tebi Kriste slavu dajemo. Stjena si ti, jedini Gospod Isus Krist. Milost tvoja sve nas podiže, vjekovima Isus stjena je, tebi Kriste slavu dajemo. Stjena si ti, jedini Gospod Isus Krist.
spasenja si ti, jedini Gospod i Hrist. Bog spasenja. Imenu to jedino vjerujem. Vjerujem. Stena spasenja, čvrsta si ti, na temelju tvom uvijek ću stajati. Stena si ti, jedini Gospod Isus Hrist. Milost tvoja, milost tvoja, sve nas podiže, jer ima. Isus stjena je, tebi Kriste, slavu dajemo. Stjena si ti, jedini Gospod Isus Krist. Milost tvoja, sve nas podiže, vjekov ima. Isus stjena je, tebi Kriste, slavu dajemo. Stjena si ti, jedini Gospod Isus Krist. Stjena si ti, jedini Gospod Isus Svet.
svetom. Tvoje ime sveto. Sva slava, tebi sva slava, tebi sva slava, za uvijek amen, tebi sva slava. Želim, Gospode, pred prijestol Tvoj, neka Duh Tvoj vodi me prijestolju Tvoj. Sada želim Te susresti, Bože moj.
Gospode, pred prijestol Tvoj. Neka Duh Tvoj vodi me u prijestolju Tvoj. Sada želim Te susresti licem u lice. Srce mi pronikni, jer si rekao Ti da oni što su srca čista Tebe mogu vidjeti. I zato očisti me sad da Te susretnem licem u lice. Doš, želim Gospode pred prijestol Tvoj. Neka Duh Tvoj vodi me prijestolju Tvoj. Sada želim Te susresti, Bože moj. Doš, želim Gospode pred prijestol Tvoj. Neka Duh Tvoj vodi me prijestolju Tvoj. Sada želim Te susresti lice u lice. Srce mi pronikni, jer si rekao Ti da oni što su srca čista Tebe mogu vidjeti. I zato očisti me sad da Te susretnem licem u lice. Srce mi pronikni, jer si rekao Ti da oni što su srca čista Tebe mogu vidjeti. I zato očisti me sad da Te susretnem licem u lice. I zato očisti me sad da Te susretnem licem u lice. Evo, uz ovu zadnju pjesmu prikupit ćemo dobrovoljni prilog. Vjernost je velika Tvoja, moj Oče, gledem ako Tebe stjene nikad. Ne mijenjaš se, ljubav Ti ne prestaješ, kao što nekoš
kako ne reagirati, kako se ne odazvati i onda biti vjeran i njemu. Izvolite, zauzmite vaša mjesta. A sada ćemo čuti poruku iz Božje riječi. Nebojša, dobrodošao u Osijek nakon dugo vremena. I evo, podijeli sa nama ono što ti Gospodin stavio na srce. Dobrodošao. Dobro jutro svima. Dobro jutro. Da se ne čujem dobro. Ovo mjesto budi uspomene. Ja sam tu negdje, samo da vidim gdje smo, tamo negdje dole, jedno 300 metara, zaprosio moju suprugu 90. godine. Ona je rekla da, morala je reći da, naravno. Tako su bila pravila. Šalim se. I poslije toga, nekoliko mjeseci, ja mislim jedno par mjeseci poslije toga, smo sjedili ovdje zajedno, oženili smo se ovdje u Osijeku, tako da nas tu vuku neke uspomene. Tisuće puta sam prošao kroz crkvu, išao tamo, vamo, one prostore. I kad sam danas dolazio u Osijek iz Čepina, pokvario mi se GPS. Mislim, Bože moj dragi, ali tu sam ipak proveo jedno dobro vrijeme. I šta mislim da nisam našao, iz prve sam našao. Nevjerojatno. Hvala Bogu. Odmah sam se sjetio. Neki bypass zaobiđu mozak, prvo uđu u srce i onda se vrate nazad u glavu. Znate da otkrivenje nikad ne dolazi. Ono, ljudi kažu, najduži put vam je odavdje do ovdje. Po meni to je potpuno kriva paradigma. Jer stvari odavdje moraju doći ovdje, a ne odavdje ovdje. I kad se događa da se ovdje dogodi probuđenje, onda i naš um bude potpuno transformiran, a sa suprotne strane sve znamo u glavi, a srce i dalje ostaje u tami. Ali to nije moja tema. Evo, ja bih volio samo nešto podijeliti. Posljednica Kološanima, premda to nije, to je samo jedan uvodni stih, govorit ću o gradovima utočištima, gradovi utočišta. Posljednici Kološanima, drugo poglavlje, 16. i 17. stih, apostol Pavao kaže, ja ću sad tu parafrazirati, kaže, stari zavjet je proročka sjena stvarnosti, a tijelo je Kristovo. Naš prijevod kaže da je stvarnost Krist, ali u izvornom tekstu kaže tijelo je Kristovo. Ovo je tako važno, još jedan put ću ponoviti, stari zavjet je proročka sjena stvarnosti, a tijelo je Krist, ili tijelo je Kristovo. O čemu se ovdje radi? Princip je sljedeći. Kad mi ugledamo sjenu neke osobe, mi znamo da iza nje stoji tijelo te iste osobe. Jer tijelo reflektira sjenu, je tako? Tijelo je stvarno, tijelo je opipljivo, možeš ga opipati, sjena nije stvarna. I kad se tijelo pojavi, sjena nestaje. Vidite, u trenutku kad se Isus Krist, Sin Boga živoga, objavio u tijelu, njegova sjena, odnosno stari zavjet, je nestala. Jako bitno da to razumijemo. Na snagu je stupio novi zavjet, započelo je novo doba i na zemlji se rodio novi čovjek, odnosno novi Adam. Tri puta novo. Novi zavjet, novo doba, novi Adam. Malo ćemo se kasnije vratiti na veličanstveno Kristovo tijelo, ali prije toga ćemo prvo zaroniti u njegovu starozavjetnu sjenu, da bi primili potpuno otkrivenje. Gradovi utočišta, to je jedan dio Kristove sjene u Starom Zavjetu. U Starom Zavjetu, vjerojatno vam je to poznato, vi koji ste čitali pismo malo više od ovih mladih, gradovi utočišta su pružali zaštitu od krvne osvete svim nedužnim i nevinim ubojicama. Znači, svako ko bi nenamjerno, neplanski, nehotice, bez prethodne mržnje počinio ubojstvo, mogao je pobjeći u jedan takav grad i sačuvati vlastiti život. U stvari, to je bio jedini način da sačuva život, jer je Božja pravednost po zakonu zahtijevala da se ubojica osudi i kazni. Božja pravednost po zakonu. Možemo svi zajedno reći Božja pravednost po zakonu. Ne daj Bože više takve pravednosti, jer niko ne bi bio živ. Božja pravednost po zakonu. Ne samo ubojica, već zlostavljač, nasilnik, prestupnik, za sve ljude je vrijedilo isto pravilo. Oko za oko, zub za zub. A život za život,
A znate da tu postoji još puno više toga. Recimo, ruka za ruku. Slučajno nekom, ne znam, pilite drva, odsjeća mu se ruka, daj mi svoju ruku, ode i tvoja ruka. Kako vam to zvuči? Romantično. Noga za nogu. Opeklina za opeklinu. Slušajte vi ovo. Rana za ranu. Modrica za modricu. Lom za lom. Pravednost po zakonu je bila strašna. Prestrašna. Prestrašna. Što se tiče ubojstva, ono se svrstavalo u najteži zločin zbog proljevanja krvi. Krv se držala svetom, krv je dan danas sveta, zato što je u krvi život. Amen. Zbog toga je u svakoj obitelji u Izraelu postoji takozvani Goel Hadam, to je bio otkupitelj krvi, najbliži rođak onome koji je ubijen. Znači, ako bi se desilo ubojstvo u nekoj obitelji, postoji najbliži rođak, Goel Hadam, otkupitelj krvi, njegova uloga bi bila da progoni ubojicu i da osveti prolivenu krv, čak i ako taj ubojica uopće nije kriv. Koga to briga? Pravda je pravda, zakon se mora ispuniti, ostvariti, a zakon se mogu ispuniti i pravda se mogla zadovoljiti samo na jedan jedini način, a to je da se ubojica kazni. Ako se ubojica ne bi kaznio, računi bi ostali nepodmireni, Bog bi zemlju proglasio nečistom i povukao svoj blagoslov. Pa se ti misli. I sad se tu postavlja pitanje koje ne možemo izbjeći, a šta ako se ubojstvo dogodilo slučajno? Da li je pravedno progoniti nedužnog čovjeka? Da li je pravedno tražiti njegovu smrt? Je li pravedno? Ako je čovjek nedužan? Nije, jer bi time opet proljevali nevinu krv i onečistili bi zemlju. Vidite, čak ni pravednost po zakonu nije bila slijepa, ali je bila nemoćna zbog samog zakona. U kom smislu? Pa zakon nikom ne oprašta. Kad čitate zakon, u zakonu nema stavka opraštanja. Nikom ništa nije oprošteno. Znači, da bi spriječio proljevanje nevine krvi, da se ljudi ne bi istrebljivali, možete zamisliti kako bi, šta bi se dogodilo, recimo da danas vrijedi taj zakon, oko za oko, zub za zub, život za život, noga za nogu, ruka za ruku, modrica za modricu, pa mi bi svi dolazili u crku bez uha, s jednim okom, bez noge, pa mi bi se istrijebili ko životinje. I da bi Bog spriječio proljevanje nevine krvi, izdvojio je 6 levitskih gradova. Leviti su bili svećenici u Starom Zavetu, 3 grada sa jedne strane Jordana i 3 grada sa druge strane Jordana. I evo nekoliko zanimljivosti o tim gradovima. Volio bih da ovo pažljivo slušate, jer ćemo uskoro otkriti grad utočište u Novom Zavetu. Ali jako bitno da pratimo ovo iz Starog Zaveta, jer je to proročka slika stvarnosti. Govorit ću samo nešto o lokaciji, o svrsi i o infrastrukturi tih gradova. Pod jedan, pratite pažnju, svi pratite. Niko ne spava, haleluja, dobro je. Prvo, kaže, gradovi utočišta su se nalazili blizu ostalih naselja i gradova, kako bi bili pristupačni svakome u vrijeme potrebe. Svako ko bi nehotice zgriješio, mogao bi najduže u roku od pola dana stići do grada i pronaći zaštitu, odnosno dobiti azil. Azil znači nepovrijedivo mjesto ili mjesto sigurnosti gdje te osvetnik krvi ne može stići. Ok, znači najduže pola dana mogao si doći do grada utočišta. Druga stvar, kaže, gradovi utočišta su bili smješteni na brdima tako da svima budu vidljivi. Nije bio smješten negdje u dolini pa ne znaš gdje si, nego su bili gradovi utočišta smješteni na brdima tako da ih svi mogu vidjeti. Dalje, Bog je zapovjedio da jednom godišnje, pod obavezno, svi Izraelci učestvuju u ovome, da se očiste svi putevi, ceste i prilazi prema tim gradovima. Putevi, ceste i prilazi su morali biti prohodni, jer ne daj Bože da je neko ko je nedužan bježao i zbog toga što putevi nisu bili prohodni, nije stigao doći do grada utočišta, osvetnik krvi bi ga stigao i ubio. Znate ko bi odgovarao za to ubojstvo? Oni koji nisu očistili taj put. Dalje, na odgovarajućim mjestima duž ovih cesta nalazili su se znakovi s natpisima utočište. Znači, kako si hodao tim putevima,
Svako toliko postoji znak utočište, tako da te usmjerava prema utočište. Kaže da su čak gradovi utočišta slali vjesnike na ceste i puteve kako bi išli u susret onima koji bježe. Recimo primjer, da shvatite konkretan primjer. Ako je neko počinio ubojstvo nehotice, a ima 75 godina, na primjer, a onaj Goel Hadam, najbliži rođak onome koji je ubijen, ima 23 godine. Šta mislite, da li bi ga stigao ovaj 23 godine? Stigao bi ga i tekako. I da se to ne bi dogodilo, da se nevina krv ne bi prolila, postali su vjesnici koji su hodali tim cestama, putevima i prilazima, oni su čak služili kao tjelohranitelji da zaštite onoga koji bježi. Vidite vi koliko je Bog insistirao na detaljima samo da se nevina krv ne bi prolila. Idemo dalje, ovo je fantastično. Kaže ovako, vrata ovih gradova se nisu zatvarala ni danju, ni noću. Ni danju, ni noću. Bila su otvorena za svakoga 24/7, ovo je sad znakovito, bila su otvorena čak i za stranca koji žive u Izraelu, ne samo za Izraelca, za stranca. U Starom Zavjetu. Okay. Dalje, gradovi utočišta su bili opskrbljeni hranom i svakom drugom logistikom koja je ljudima omogućavala normalnu egzistenciju. Znači, u tim gradovima ljudi bi bili materijalno zbrinuti. Dalje, u tim gradovima nevini ljudi su mogli započeti novi život. Haleluja. I zadnja stvar, gradovi utočišta su služili kao centri za rehabilitaciju. Jer su svećenici skrbili za ljude, tješili ih, poučavali i savjetovali. Jel ovo zvuči romantično? Stvarno, Bože, hvala ti za grad utočišta, ali to vam je samo jedna strana medalje. Postoji druga strana medalje. Ona nam se neće sviđati. Osim onima koji su samo pravedni, naravno. Oni koji su samo pravedni su psihički bolesni. To je moje osobno uvjerenje. Jer čovjek koji misli da je pravedan, on stvarno nešto nije u redu s njim. Osim pravednom po vjeri u Krista, naravno. Nema pravednog niti jednog. Osim mene, naravno. Razumijete da je to bolest, to je bolest, to je poremećaj. Ok. Evo ono što nam se neće sviđati. Gradovi utočišta su pružali zaštitu isključivo nevinim i nedužnim osobama. Ne krivim osobama. Ne onima koji su namjerno zgriješili. Samo nedužnim i nevinim ljudima. To je konačni domet pravednosti po zakonu, jer se zakon ne može ispružiti više od toga, u zakonu nema milosti. Nema milosti, nema oproštenja. I onda bi izabrani svećenici koji su ujedno bili iz starješine grada, one bi ispitali slučaj svakoga koji bi došao do grada, i kad bi neko došao do grada, oni bi zašli van u susjet i rekli šta je bilo. Desilo se ubojstvo, ali vjerujte mi, neplanski, nenamjerno, nisam htio, ljudi, ja sam sjekao drve ili ne znam šta sam radio, jednostavno nesreća se dogodila. Ok, nema problema, primili bi ga, pružili bi mu zaštitu, međutim, nedugo nakon toga ispitali bi pomnije njegov slučaj. Saslušali bi svjedoke i sve ono što se inače radi u istražnim radnjima, i ako bi se utvrdilo da je taj čovjek kriv, znate šta bi se desilo? Morali bi ga izručiti osvetniku krvi. Pošteno. A znate gdje je bio osvetnik krvi? Čekao ga izvan granice. Grad je bio ograđen, bila je granica, on ga je čekao tamo. Samo dođi. To je strašno. Kaže da su pojedini osvetnici ili otkupitelji krvi čekali godinama na svoju osvet. Neki su čak podigli šator na granicama tih gradova i njihova obitelj ih je finansirala. Maltene, nemoj se vratiti doma dok god ne osvetiš krv. Danonoćno bi, kaže, obilazili oko grada poput morskih pasa, čekajući svoju osvetu. Samo možete misliti da ste vi, ne daj Bože, ubili nekog nehotice, završite u tom gradu, dobijete zaštitu, kažete, Bože, hvala ti, stvarno nisam to namjerno počinio. I sad, znate, kad padne mrak, sve se čuje, a? Sve se čuje kad padne mrak, tišina, ništa. Sad mislite, legnete i čujete, Josipe, onaj osvetnik krvi ti se dere, ubit ću te kad tad.
Upit ću te majke mi, tetke mi, oca mi, šta ja znam šta se nije. A ti čovječe spavaš, mislim spavaš, slušaš to, treperiš na toj postelji, misliš se, Bože, hvala ti za ovo utočište. Da nisam u ovom gradu, ode glava. Možete se zamisliti samo kako je to bilo. Neki su se čak zavjetovali, znači, ono, zaziv proklestva, ne vraćam se doma dok ne osvetim krv i tako dalje. I taj trenutak u kojem se grešnik izbacuje iz grada i predaje u ralje smrti, to jednostavno da se smrzneš. S druge strane, oni koji su dobili azil, morali su ostati u tom gradu, utočištu, sve dok veliki svećenik u Jeruzalemu nije umro. Vidjeti ćete kako je ovo zanimljivo kasnije. A to se moglo dogoditi za 10 dana. Recimo, ti dođeš u grad, utočište, za 10 dana umre veliki svećenik, pa haleluja, slobodan si. Moglo se desiti za 1 godinu dana, moglo se desiti za 10 godina, moglo se desiti za 30 godina. Sve ovisilo o tome, o zdravstvenom stanju velikog svećenika ili o njegovoj starosti. Recimo, ako je veliki svećenik imao 30 godina, žao mi je, nemaš sreće. Neki azilanti su ostali u gradu utočištu do kraja života. Tamo bi bili sahranjeni. Znate da se tijelo nije smjelo sahraniti izvan grada utočišta sve dok veliki svećenik u Jeruzalemu nije umro. Zašto? Zato što bi osvetnik krvi mogao skvrnuti tijelo, mrtvo tijelo. I onda bi opet onečistio zemlju. Kad bi veliki svećenik umro, onda ste tijelo mogli prebaciti na neku drugu lokaciju. Vidite, ništa nas nije moglo otkupiti. Ni zlato, ni srebro, ni novac, apsolutno ništa. Samo smrt velikog svećenika u Jeruzalemu. A zašto je njegova smrt bila presudna? Zbog službe koju je obavljao. Veliki svećenik je bio pomazanik Boži. Veliki svećenik je bio na neki način posrednik između Boga i ljudi. Veliki svećenik je bio zaštitnik, zagovornik. Veliki svećenik je bio jedina osoba koja je ulazila u svetinju na svetinjama i prinosio žrtvu pomenicu za grijehe naroda. Ta njegova služba je bila toliko značajna da je njegovom smrću, kad je on umro, nastupilo otkupljenje svima u Izraelu. Svi zločini bi se izbrisali kao da se nikad nisu dogodili. Gradovi utočišta bi se ispraznili. Mogao si otići svom domu slobodan, amnestiran. A šta s osvetnikom krvi? On je morao odustati. Nakon smrti velikog svećenika više nemaš pravo na osvetu. Ako bi se osvetnik krvi svejedno odlučio osvetiti nakon smrti velikog svećenika, bio bi proglašen krivim za ubojstvo i vjerojatno bi bio pogubljen. Međutim, postoji problem. To vrijeme otkupljenja je trajalo jako kratko. Znate do kada? Do izbora i ustoličenja novog velikog svećenika. Kad bi izabrali novog velikog svećenika i ustoličili ga, onda bi opet sve krenulo iznova. Ako je neko slučajno počinio ubojstvo ili nešto, bježi bi u grad utočište i morao bi tamo ostati opet do smrti velikog svećenika. Tako iz jedne generacije u drugu, iz druge u treću, iz treće u četvrtu, iz četvrte u petu i da vam dalje ne nabrajam, sve dok nije došao on. Jedini pravi veliki svećenik. Amen. Naše vječno utočište. O njemu ćemo za par trenutaka, još malo ćemo biti u ovoj sjeni Starog Zavjeta. Rekli smo da u vrijeme Starog Zavjeta postojalo 6 gradova utočišta i da su oni proročka sjena novozavjetnog grada, a to je 7. grad po redu. To je grad čiji utemeljitelj i tvorac Bog. Abraham je tražio taj grad. Abraham je inače bio šatoraš. Mi smo denominaši, uvijek pripadao nekim denominacijama, Abraham je bio šatoraš. On je odbio živjeti u gradovima. On je živio u šatoru. Nije htio trajno prebivalište. Abraham je živio u šatoru, a Pavao je proizvodio šatore, što to nije zanimljivo. Neka čudna poveznica. Ok, pogledajmo imena ovih 6 gradova u Starom Zavjetu. Ime prvog grada je Kadeš, što znači pravednost. Nema osude na tvojim životom ako si nevin, ali ako si kriv, žao mi je, onda si pod osudom. Drugi grad se zove Šekem, grad utočište u Starom Zavjetu. Šekem znači rame. Znači, evo ti rame, evo ti oslonac, ali samo ako nisi kriv. A ako si kriv, skidaj se s mog ramena. Da, da, najozbiljnije, to je brutalno. Hebron znači zajedništvo. Primljen si u zajedništvo ako si nevin. Ako si kriv, van. Odbačen si. Znate što znači odbačenost? Jedan od najtežih osjećaja s kojim se ljudi hrvaju unutra.
Beser znači utvrda i sigurnost, ako si nevin, bit ćeš siguran, ako nisi, žao mi je. Ramot znači podignut, Bog će te podići ako si nevin, ako nisi, bit ćeš srušen. I golan znači radost. Imaćeš radost, hvala ti Bože što si mi spasio, ali samo ako si nevin, ako si kriv, neš biti radostan. Dakle, 6 gradova. Okay. Broj 6 u Bibliji je znakovit. U Bibliji broj 6 je broj koga? Broj čovjeka, je li tako? Čovjek je stvoren 6. dan, to je također broj prokletstva, broj oholosti, broj čovjekove pobune protiv Boga. Čovjek radi 6 dana. Vidite, svijet nastoji zaraditi pravednost. Od samog početka svijet nikad nije ušao u 7. dan. Židovi nikad nisu ušli u 7. dan. Cijelo čovječanstvo je zarobljeno u 6. danu. Svako se nastoji odkupiti svojim dijelima. Bog to naziva pobunom. Postoji i 666. Čuli ste za taj broj. To je vrhunac ljudske pobune protiv Boga. Psalam 2 opisuje tu pobunu i neka druga mjesta u pismu. Nemojte zaboraviti samo ovo, ovo nije naša tema, samo ću usput spomenuti. Broj 666 je broj čovjeka koji nosi žig zvijeri. Kaže da će zvijer utisnuti ljudima žig. I sad postoje različito tumačenje, je li tako? Šta će biti taj žig? Ko će nama u taj žig? I obično mi kršćani, barem u tim našim pentekostnim krugovima i karizmatskim, očekujemo to čudesno čipiranje, bit će čipiranje. Čipiraju tamo u Norveškoj, jednoga tamo i u Americi su se neki čipirali, sve se svodi na čipiranje. Ja uopće ne želim raspravljati o tome, to moguće da bude čipiranje, uopće ne ulazim u to, ali vam želim otvoriti jednu perspektivu ovog teksta, odnosno perspektivu ovih stihova koji proizlazi iz samog teksta. Kaže da će zvijer, to je đavo, utisnuti ljudima žig na čelo i na desnicu. Ok, znate taj stih iz knjige Otkrivenja. Riječ žig u doslovnom prijevodu sa izvornog teksta grčkog znači karakter. Znači karakter. Ok, u prijevodu to znači sljedeće. Zvijer će utisnut svoj karakter ljudima na čelo i na desnicu. To znači da će svaki onaj koji bude primio žig zvijeri razmišljati kao zvijer i činit će ono što zvijer čini. I dok ljudi u crkvi čekaju da ih neko čipira, već sjede ožigosani karakterom zvijeri. Svi koji ne opraštate ljudima, pa već ste ožigosani. Šta je to neopraštanje nego žig zvijeri? Šta je to kleveta? Šta to nije žig zvijeri? Šta je Isus rekao, klevećite jedni druge kao što sam ja kleveto vas? Ili šta kaže, ljubite jedni druge kao što sam ja ljubio vas? Pobuna, ponos, ponos je žig zvijeri, čovječe. Nevjerojatno je koliko mi kršćani čekamo nekakvo čipiranje, ljudi sjede već ožigosani. Mrze jedni druga, ali neću ulaziti, kažem, nije to, vratimo se na broje. Bog je zapovedio čovjeku 6 dana radi, 7. dan šta? Odmaraj, ali čovjek nije ušao taj 7. dan, 7. dan je proročka sjena, počinka u Kristu, je taj dan nastupio, Hebrejima 4, Pavao o tome govori. 7. dan dolazi od ozgo, 7. dan je djelo Božje. 7. dan, 7 je uopće broj savršenstva, cjelovitosti i punine. U Starom Zavjetu čovjek je služio kao rob 6 godina, 7. godine je morao biti otkupljen i oslobođen. Vidite, Krist nas je otkupio od prokletstva robstva i potpunosti nas oslobodio. Mi smo ušli u taj 7. dan, ako vjerujemo u Krista. To znači da svi koji su ušli u 7. dan, izbjegli su žig. Jer smo mi primili neki drugi žig. Znate da smo mi primili pečat, mi koji smo vjerovali u Krista? Pečat koga? Duha Svetoga. I dok neki ljudi sjede sa žigom zvijeri, drugi sjede sa žigom janjeta. I vidi se razlika između zvijeri i janjeta. Znate, jer janje nije zvijer. Jedino ako ne postoji neko unezvjereno janje, ja to još nisam vidio, ali ovdje kod nas je čak i to moguće. Neko je imao na majici i ovce grizu, pa sam se ja nasmijao. To, mislim, to ide, mi pastori se neki put moramo štititi od ovaca, vjerujte mi, i ovce grizu.
I onda kaže apostol Pavo, požurimo se u njegov počinak. Ljudi, požurimo se u taj sedmi dan. Čak je David to razumio. Kaže, kad se kovčeg Save zavraćao, da je David na svaki šest koraka prinosio žrtvu. Vapeći za sedmim danom. Zamislite ono, hodaš, 1, 2, 3, 4, 5, 6 žrtva. 1, 2, 3, 4, 5, 6 žrtva. 1, 2, 3, 4, 5. Pa kad će više presta to? Pa Bože, nama treba neko novo otkupljenje. Nama treba sedmi dan. Nama treba počinak od naših djela. Umorni smo više od ovoga. David je znao da čovjeku treba... David je zgriješio. Znate to svi, je li tako? Zaslužio je smrt. Ubio čovjeka, zaslužio je smrt. David je znao da čovjeku treba otkupljenje onoga koji je grešan i koji je kriv, a ne onoga koji je pravedan. A da vas pitam, kako ćete to ostvariti po zakonu? To je nemoguće. Da li razumite da je to nemoguće? Po zakonu je nemoguće otkupiti grešnog čovjeka. Zbog toga je Bog poslao svog sina. Ne samo da je poslao svog sina, nego ga je proglasio novim velikim svećenikom. Ne po Aronovom redu odozdo po zakonu, nego po redu Melkisedeka odozgo po ljubavi. Bog je toliko ljubio svijet da je dao svog sina. Isus je naš veliki svećenik. Gdje je on umro? U Jeruzalemu. Njegovom smrću u Jeruzalemu nastupilo je vječno otkupljenje svima koji u njega vjeruju. To je radosna vijest. Kaže Churchill, nema veće radosti u ratu nego kad te gađaju pa te promaše. Evo si kad neko gađaju i promašio. Pa to je radost, to je radosno. Ljudi uopće ne razumiju šta je to oproštenje grijeha. Pa da nas naši grijesi nisu promašli, pa niko danas ovdje ne bi sjedio, ljudi, šta je vam? To je radost, to je radosna vijest. Zato, slušajte što kaže Pavo, kad god slavimo Euharistiju, blagujemo krv i tijelo, on kaže, šta mi radimo, šta mi činimo kada blagujemo krv i tijelo? Navješćujemo šta? Njegovu smrt dok on ne dođe. Znate šta to znači u prijevodu? Uzmeš gospodin i kažeš, naš veliki svećenik je umro. Haleluja! Naši grijesi su oprošteni. Spašeni smo. Osvetnik krvi nema pravo na nas. Onaj vani koji te čeka krvopija da ti se osveti, nemaš pravo na moj život. Ja sam od... Pa to je radosna vijest. I kad ljudi dolaze i uzimaju gospodnju večeru ovako, ja se čudim. Kako to pristupaš gospodnje večeri? Pa čovječe pristupi gospodnje večeri, juhu! Grijesi su mi oprošteni, pobune su mi pokrivene. Osuda više ne vlada u mom životu. Pa to je radosna vijest. Zato se zove euharistijsko slavlje, ne zove se euharistijska sahrana. On je umro da bi ja živio. Pa znate šta se desilo u Izraelu kada bi veliki svećenik umro? Pa to je bila fešta. Ne zato što je on umro, nego zato što je nastupilo otkupljenje. Jedini ko bi plakao je bila mama od velikog svećenika. Svi ostali bi bili radosni. Najozbiljnije. Imate čak, ako idete studirati Midraš, ovo hebrejsko tumačenje teksta, vidjet ćete da je majka velikog svećenika i obilazila gradove utočišta i donosila hranu ljudima samo da se ne bi molili da njen sin što prije umre. Jer su ljudi htjeli da veliki svećenik što prije umre, onda sam ja slobodan kad on umre. Koliko je bilo važno. Vidite vi koliko je to bilo važno. Ono. A šta se događa s ljudima koji dođu kod gospodina na euharistijsko slavlje i pred krvi tijelo i onda umjesto da navješćuju smrt, navješćuju osudu. Hvala ti se za tvoju krv, hvala ti se za tvoje tijelo, nikad ti neću oprostiti. Znate šta taj radi? Osudu svoju jede i pije, taj bogohuli. Jer mi kad uzimamo gospodnju večeru, mi navješćujemo njegovu smrt, veliki svećenik je umro, znači više nemaš pravo na osvetu. Kako ti se to sviđa? Pa ne sviđa mi se. Onda, ako ti se to ne sviđa, nemoj uzima gospodnju večeru. Jer ne možeš uzeti gospodnju večeru i navješćivati to osvetu.
Samo smrt velikog svećenika. Ok. Ivan Krstitelj je navijestio to slavno novozavjetno vrijeme, vičući iz pustinje Luka 3. Pripremite put gospodnji, pripravite mu staze. U prijevodu, pokajte se. I znate šta dalje kaže tekst? Kaže, svaka će se dolina ispuniti, svaki će se brežuljak slegnuti. Dalje, krivudavi putevi će postati pravi, a neravni ravni. On se referira na Izaiju 40. A znate na šta se odnose ovi stihovi? Na gradove utočišta. Ako idete čitati Midraš, hebrejsko tumačenje, ovo se odnose na gradove utočišta. Vi se pokajte, a onda će on, naš veliki svećenik, popuniti svaku dolinu, spustiti svaki brežuljak, ispraviti svaku krivinu, da bi nama omogućio slobodan pristup, da možemo doći njemu uvijek u vrijeme potrebe, i da možemo primiti njegovu milost. Oj, Bože, hvala ti. Ja sam tako radostan, ljudi. Ja kad o tim stvarima razmišljam, svako jutro ja šetam, imam dva psa, u 4 izlazim van i prva stvar, samo kad dođem na to mjesto, jer nema sad turista, onda ja idem uz more, prvo viknem, tata! Jedan put je izletio neki stražar, pa me gledao. Misli se, Bože, pomozi. Znaš, ono, misli, ovo je lud, ovo zove tatu u mraku, ono. Ja kažem, hvala ti što si dao svog sina. Isuse, hvala ti što si se žrtvovao za nas. To je takva milost, ja jednostavno ne znam kako da ljudi to ne razumiju. I onda, evo, recimo istu tu poruku iščitavamo sa dvije gore, sa dva brda u istom životu. Isus je bio brdski tip i bio na dva brda. Prva gora je bila gora preobraženja. Znate svi da se Isus preobrazio i da je stavio između dvoje ljudi. S jedne strane bio ko? Mojsije, a s druge strane i kaže da su ga oni ohrabrivali u svezi glede čega? U svezi glede smrti u Jeruzalemu. I do kraja, ustraj, jer kad ti budeš umro, nastupit će otkupljenje svima. Zatim su oni nestali, Isus je svojom smrću ispunio zakon i proroke, nema Ilije, nema Mojsija i sad se pojavljuje drugo brdo. Na tom brdu Isus ne stoji više. A to, da vam samo kažem jednu stvar, ovo je jako važno. Stari zavjet je nestao, a kao što sam rekao prije, na snagu je stupio novi zavjet, novo doba i novi čovjek milosti. Evo, to potvrđuje ovo drugo brdo, jer na drugom brdu Isus nije stavio između Mojsija i Ilije, nego je stavio između dva kriminalca. Visio je tamo. I znate šta je napravio? Spasio je onog jednog koji je uzvjerovao u njega. Što to nije milost. Tako da je Isus grad utočište svima koji u njega vjeruju. Svima koji ga zazovu, svima koji se pokaju za svoje grijehe. I ako sad opet se vratim, ali neću se vraćati da ne uzimam puno vremena, i prođete kroz sve gradove starog zavjeta utočišta, recimo ja sam Kadeš, Kadeš znači pravednost, Isus kaže ja sam tvoj Kadeš sada. Nisi ti više pravedan jer nisi kriv. Nema ni jedno koji nije zgriješio. Ali ja sam platio tu cijenu, ja sam tvoja pravednost. Onda kaže, recimo, vjerom smo opravdani, tako. Ja sam tvoj šekem, ja sam tvoje rame. Nikad te neću ostaviti, nikad te neću napustiti, uvijek se možeš osloniti na mene. Ja sam tvoj Hebron, ja sam tvoje zajedništvo. Kogod dođe k meni, nikada ga neću šta? Izbaciti van. Čovječe, ko je to milost? Ej, haleluja. To je radosna vijest, to je bingo, to ne možeš dobiti na lotu tako nešto. To je najveći lotos goditak u povijesti zemlje, ljudskog roda, civilizacije, kad ti Bog da ono zgoditak, a ništa, čak ni listić nisi ispunio. Ok, završit ću sa jednom mišlju za sat vremena, šalim se. Ostao još jedan dan u Bibliji. Mislim, sad postoji i 8. dan, i 9., i 10., i 11., i 12. u našem kalendaru. U Bibliji postoji još jedan dan. Iza 6. je došao 7. Isus je ispunio 7. dan. Mi smo ušli u počinak od svojih dijela. Mi smo spašeni vjerom u njegovu zastupničku smrt na križu. Ali on kaže, postoji još jedan dan, a to je 8. dan. Ok, 8. dan. Taj dan pripada nama kao crkvi, vidite. Većina vjernika, ne znam da li znaju, ovi stariji znaju sigurno, mladi ne znam da li znaju, da 7. dan u tjednu nije nedjelja. Je li tako? 7. dan je subota, šabat. Ok,
A nedjelja je prvi dan u sedmici. Prvi radni dan u Izraelu. Kad dođete u Izrael, onda u subotu ne radi ništa, ti miša, u nedjelju neće raditi ništa. Haleluja, ono u nedjelju, ko nama ponedjeljak? Sve vrvi, pune ulice, ljudi, pune trgovine i tako dalje. Zašto se mi kao crkva okupljamo baš osmi dan? Odnosno prvi dan u sedmici. Zašto? Zato što je prvog dana u sedmici on uskrsno od mrtvih. Mi slavimo dan uskrsnuća. Osam je broj uskrsnuća u Bibliji, osam je broj novog početka, osam je broj novog čovjeka. Znate kad su se Izraelci obrezivali? Osmi dan. Ali ne obrezanje fizičko, nego obrezanje srca. Srce nam je obrezano po Duhu Svetom, tako da rodio se čovjek obrezanog srca. I postoji nasljeđe koje smo mi primili od Krista, evo to je ono s čim želim završiti, to je trostorko nasljeđe. Pismo kaže, da ne ulazim sad u tekst jer bi uzelo puno vremena, da čitam sve, da smo mi u Kristu sinovi uskrsnuća. Ok, sinovi i kćeri, ista riječ u hebrejskom je za sina i kćer, mislim isti korijene. Tako da sve što se odnosi na sinove, odnosi se i na kćeri. Mi smo sinovi i kćeri uskrsnuća ako vjerujemo u njegovu smrt i uskrsnuće, naravno. Druga stvar, mi smo svi zajedno, ne jedna lokalna crkva, tijelo Kristovo na zemlji. I treća stvar, to je nasljeđe, naše nasljeđe, citiram Kristovi riječ, on kaže, vi ste svjetlo svijeta. Ajmo reći zajedno. Vi ste... I šta bi sad to trebalo značiti? Mi smo svjetlo. Šta bi trebali izaći vani sa nekim svjetiljkama i ljudima svjetliti u oči i vikati, mi smo svjetlo svijeta. Šta bi to uopće značilo? Isus nastavlja i kaže, vi ste svjetlo svijeta, nije moguće sakriti grad koji leže na gori. Riječ moguće koja se koristi je dunamis. Pa ću ja to prevesti onako kako bi to u stvari trebalo prevesti, ne zato što sam pametan, nego zato što bi trebalo prevesti onako kako piše. Vi ste svjetlo svijeta, nema te sile koja će sakriti grad na gori. Ok? Koji grad leži na gori? Grad utočište. Crkva je grad utočište za ljude ovog svijeta. Koji ne poznaju Isusa. U Betlehemu je Isus bio Bog sa nama, amen. Na križu je Isus bio Bog za nas, a nakon izličja Duha Svetog, Isus je Bog u nama. I to je nasljeđe. Mi smo grad utočište ljudima ovog svijeta. Jesmo li? I moram se vratiti na to, na ono što sam prije rekao, lokacija i svrha grada, još minutu, da čisto razumijete na šta se to odnosi. Kao grad utočište, prva stvar, pozvani smo biti blizu ljudi kako bi im bili dostupni u vrijeme njihove potrebe. Jeste li vi blizu ljudi? Jeste li blizu onih koji su u potrebi? Je li im treba više od pola dana da dođu do vas da bi pronašli utočište? Ili ovdje da bi pronašli utočište? Mnogi ljudi se vani drogiraju, neki su izvršili samoubojstvo samo zato što smo mi daleko. Ja vam to otvorim, ja idem van, pa znam o čemu pričam. Ja sam pastor crkve, ali ja dosta i živim vani s ljudima i komuniciram s ljudima i tako dalje. Strašno je šta se vani događa. Strašno. Ljudi se oko nas ubijaju, vjerujte mi. Traže, ne mogu naći. Ok, druga stvar, ako smo grad na gori, moramo biti vidljivi svim ljudima. Nismo grad u dolini, crkva nije grad u dolini da se skriva. Vidite, Lot znači pokrivalo. Lot je živio svoju pravednost pod pokrivalom. Zbog toga stanovnici Sodome i Gomore, između ostalog, nisu mogli vidjeti pravednost. Šta skrivaš tu pravednost? Pa pokaži tu pravednost. Dalje, pozvani smo čistiti puteve. Da bi ljudi mogli doći ovdje. Šta to znači? Oslobađati se od predrasuda. Prije brat Damir rekao nešto o tome. Imamo toliko predrasuda. Jel može ovdje doći jedan homoseksualac? Ja sam otvoren, znate, ja nemam dlaku na jeziku. Jel može ovdje doći jedan homoseksualac sada i biti prihvaćen i da mu neko kaže dobrodošao u crkvu. Dobrodošao si takav kakav jesi, nisi dobrodošao ostati takav kakav jesi, ali si dobrodošao takav kakav jesi.
Jer ako tu nije dobrodošao doći, onda gdje je dobrodošao doći? Onda koji smo mi grad utočište? Za koga? Za svece. Znači, kad vidimo ljude sa aureolom, onda ćemo reći, dobrodošao. Ma ko ima aureolu? Osim ako ne čvakneš neku tabletu, drogu, pa vidiš aureole ljudi. Nema aureole, ljudi su grešnici. Mislim, ja sam i čvako tablete, pa sam vidio i aureole i zmajeve i svašta. Ovisnici, ubojice, pa crkva je mjesto za takve ljude. I reću vam jednu stvar, otkriću vam jednu stvar. Isus je jeo i pio s takvim ljudima. Ako se on nije libio jesti i piti s takvim ljudima, ko si ti da sudiš, ili ja, ili tako dalje. Dalje, pozvani smo stavljati znakove ljubavi na ceste, na prilaze i puteve. Agape između ostalog znači dobrodošli. Ljudi, dobrodošli. Ovdje je spasenje. Ovdje je utočište za vas. Dalje, pozvani smo držati vrata crkve otvorenima dan i noć, čak i za stranca. Govorim, samo se referiram na Stari Zavjet. Pazite, u Starom Zavjetu je to bilo, a kamoli u Novom. Pozvani smo slati vjesnike vani. Znate da ste imali ljude koji su bili na mostu i rekli, sad će se baciti s ovog mosta. Međutim, u tom trenutku je naišao jedan vjesnik Boži. Stani! Posvjedočio mu, čovjek došao u crku, danas je spašen i danas propovijeda evanđelje. Vidite koja je uloga vjesnika. To je nevjerojatno. Pozvani smo zbrinuti ljude materijalno koji su u potrebi, pozvani smo im osigurati potpunu rehabilitaciju i omogućiti im da u crkvi započnu novi život u Gospodinu. To je smisao grada utočišta. Zato grad utočište postoji. Sad će možda biti lakše razumjeti zbog čega pismo kaže u poslanici Rimljanima 8.19. Nemojte vaditi Biblije, nego gledajte u mene, nemojte vaditi Biblije, poslije gledajte. Rimljani 8, jer onda ljudi gledaju, traže pa izgube ono što se govori. Poslije možete gledati. Rimljani 8.19. Pismo kaže da cjelokupno stvorenje, pazite, ne neko, cjelokupno stvorenje, vruće uzdiše. Ne za otkupljenjem nekim tamo, ne da budu uzneseni, nego cjelokupno stvorenje uzdiše za objavom sinova Božih i čeri. Znači, ovaj svijet uzdiše da mi skinemo to pokrivalo sa sebe, da svjetlo za svijet, da postanemo grad utočište i da ljudi mogu u nama vidjeti Krista. Onda stih 22 kaže da mi uzdišemo, da uđemo vruće, uzdišemo, da uđemo u puninu sinovstva, i stih 23 kaže da Duh Sveti uzdiše da ispunimo Božji poziv i svrhu. Vidite vi to trostruko vruće uzdisanje. Svijet uzdiše da vidi nas u Božjoj slavi. Jel vidi on kad tebe vidi Božju slavu ujutro? Dobro jutro. Dođeš na posao sav nikakav, ono čovjeku padnu roletne kad te vidi. Ili dođemo, di ste ljudi, dobro jutro svima, hoće neko popit kavu, da ljudi vide. Pa da ti se ljudi povjere. Pa znate ko su najveći ispovjednici danas na svijetu? Konobari. Pa da, ljudi stanu za šank i izlupaju cijeli život konobar. Pa meni svi konobari kažu. Čečeš, mene bi trebali platiti, ne tebe. To meni neki prijatelj konobar kaže. Tebe ljudi plaću, a meni se svi ispovjedaju. Pa kaže, imaš pravo, ono, evo dođi pa ću ti ja dati jedan moj dio. Ono. A ti će mi prepričati šta su ti rekli. Da znamo o čemu se radi. Aleluja. Želio bi da zasjajimo svi, stvarno u Božjem pozivu, u Božjoj svrsi. Bog vas blagoslovio. Da postanemo stvarno grad utočište u ovom svijetu. Amen. Damire, ajte. Zahvaljujemo na ovoj poruci i poticaju. Želimo poslati pozdrave u Istru, zajednici, obitelji. I promišljajmo duboko o ovoj poruci, neka ona doista bude pohranjena ovdje u srce, da bismo onda mogli konkretne korake u svom životu načiniti. Zato i poslana. Neka vas Gospodin blagoslovi i neka vas upotrijebi, ispuni Duhom svojim i pomogne da upravo ovako živimo. To je
radosna vijest Isusa Krista. Amen. Zamolit ću Renata da prije nego što vi izlazite, našeg gosta povede tamo da se može pozdraviti s vama. I u 18 sati je onda skupština članstva. Mir Boži sa svima. Amen.